Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Vrijeme je za poljoprivredne minute u našem programu. Dobrodošli u Brazdu, u kojoj govorimo, među ostalim, o ovogodišnjoj proizvodnji duhana. Koliko mu je naštetila suša i kakve je kvalitete duhanski list kooperanata hrvatskih duhana, doznali smo na Danu polja duhana na kojemu je ta, naša najveća duhanska tvrtka, nagradila najuspješnije proizvođače ove godine po prvi puta i najuspješniju proizvođačicu duhana. Biće riječi i o berbi kupusa te sakupljanju žira, a budući je proteklog tjedna počela nova akademska godina, provjerili smo i koliko je novih studenata drvne tehnologije u Vinkovcima. Vjerujem da su to dovoljno dobri razlozi da sljedećih 30 minuta ostanete s nama. U Hrvatskoj se proizvede 6% europske proizvodnje duhana, a više od 90% toga je u Virovitičko-podravskoj županiji. Ove godine na tom području proizvođače duhana pratile su rastuće cijene energenata i ekstremni vremenski uvjeti, a u konačnici bi ipak trebao duhan biti dobre kvalitete i solidnog prinosa. Unatoč svemu, ta poljoprivredna proizvodnja ima svijetlu budućnost. Poruka je to s 22. po redu Dana polja duhana koje je organizirala tvrtka Hrvatski duhani. Ove godine njihovih 300 kooperanata posadilo je duhan na 2500 hektara, a najuspješniji su dobili i nagrade u 6 kategorija. Unatoč izazovnoj godini, Mihal Čolak i ove godine očekuje solidan prinos duhanskog lista. U zadnje 2 godine tu poljoprivrednu kulturu ima zasađenu na 26 hektara, a na 22. po redu Danu polja duhana uručena mu je nagrada duhanac za najveći proizvedeni volumen. Vrijedi mi nagrada onako, ko čovjeku znamo da smo nešto napravili, nešto da smo postigli. Normalno to ne bi uspjeli bez strojne berbe, previše bi tu bilo radnika. Tako da bez tog ne bi bilo ni količine. Prošle godine smo preko 65 tona osušili duhana. Mislim da bi mogli i ove godine, ako sve oberemo, da bi moglo toliko biti. Čolak navodnjava 70% svojih površina pod duhanom, pa zbog toga očekuje i dobru kvalitetu ove godine. Zbog svih izazova, od cijene energenata do ekstremnih vremenskih uvjeta s kojima se proizvođači nose ove godine, porasla im je cijena proizvodnje. Suša, evo na kraju smo dobili i led, ne daj Bože još i mraza, ne znamo kako će završiti. Ekstremno su nam poskupili svi energenti, radna snaga, sve nam. Tako da nadamo se u dogovoru, kao što je ministrica malo prije rekla, firme, nas i države da ćemo izgurati i ovu godinu nastaviti. Sa nekih 20.000 po jutru došli smo do 40-45, zavisi u kojem dijelu, ako je navodnjavan, ako nije. Po prvi puta na obilježavanju Dana polja duhana dodijeljena je nagrada za najproduktivniju proizvođačicu duhana. Otišla je u ruke Davorke Ontl, koja se ovom proizvodnjom bavi 40 godina, a ove godine duhan je zasadila na 12,5 hektara. Veliko mi je srce i puno hvala da me neko prepoznao moju obitelj u tom radu. Svaka godina je zahtjevna, malo je bila suša, pa onda sad su došle te poplave. I šta sada, mi to moramo raditi, brat, to je naš život, to je naš kruh. Uz Davorku i Mihaela, proizvodnja duhana svakodnevni izazov za još 300 kooperanata tvrtke Hrvatski duhani. Ove godine zasadili su duhan na 2500 hektara, s čime u Hrvatskoj ta tvrtka ima udjel do 80% ukupne proizvodnje. Proizvodnja duhana predstavlja važnu kariku batovog lanca vrijednosti i važno je da imamo pažnju i dubinsko razumijevanje kompleksnosti poljoprivredne proizvodnje, ali i cijelog našeg sustava od strane ministarstva. Dodatnu sigurnost svima nama u gospodarstvu je osigurao vladin paket mjera za zaštitu kućanstava i gospodarstva od rasta cijena energenata, a koji pune efekte daje sada u listopadu. Trenutno smo na 50% obranih, preko 50% obranih površina duhanom. Vrlo je zahtjevna godina, izazovna što se tiče troškova proizvodnje, što se tiče vremenskih neprilika, prateći od suše do ekstremnih oborina. Ali i rastućih cijena energenata.
Proizvođačima duhanskog lista, ali i svima ostalima, u susret bi trebalo izaći i Ministarstvo poljoprivrede s dva programa pomoći, ukupne vrijednosti oko 340 milijuna kuna. Izvanredna pomoć iz programa ruralnog razvoja koja će se odnositi na poljoprivredne proizvođače i na prerađivače poljoprivrednog primarnog proizvoda će iznositi otprilike 240 milijuna kuna, znači 5% iz prijelaznog perioda iz programa ruralnog razvoja, to je alokacija za 2021. i 2022. godinu, a dodatna pomoć proizvođačima zbog gubitka prinosa usjed suše ili drugih rizika koji su povezani sa istom nepogodom će prema zaključku vlade iznositi 100 milijuna kuna najmanje. Mi uspijevamo pronaći nešto sada dodatnih sredstava, pa mislimo da ćemo je povećati. Riječ je o vrijednoj, dugotrajnoj tradiciji koja se uspjela održati. Riječ je o onima koji su spremni za ulaganje u nove tehnologije, u napredak. Riječ je o lancu kojeg imamo, koji je poseban u Hrvatskoj, koji se ističe kvalitetom. Valja ga održati. Isto tako valja imati na umu i činjenicu kakva je vrsta tla ovdje u Virovitičko-podravskoj županiji, koliko je to specifičnost jedne regije, i da, mi ćemo to i dalje podupirati. Nama je to strateški. Naši proizvođači, da bi osušili 5000 tona ili 5 miliona kilograma suhog lista, trebaju oko 4 miliona kubičnih metara plina. Troškovi su iznimno visoki. Mi zaista pratimo svaki dan, svaki tjedan razliku u troškovima kako bi na kraju došli do optimalne cijene, koja je prošle godine u prosjeku iznosila nešto preko 14 kuna za kilogram osušenog duhanskog lista. Ove godine trebala bi biti veća, a finalni izračun za pojedinu od 6 otkupnih klasa znači se kad završe ovogodišnje berbe. Cijena prati troškove proizvodnje i kvalitetu. Upravo to će, to prateći ta dva segmenta, završna cijena će biti poznata u 11. mjesecu. Mi smo tu da radimo, oni nek misle o nama. Ako njima stalo do nas, oni će povećati. Ako im nije stalo, mi možemo zatvoriti sutra. Cijena je povećana s time da tražimo načina da možemo pomoći i sami sebi i ostalim proizvođačima da bi to izašlo u neki plus blizu prošlogodišnje zarade. Jedinstveno vertikalno integrirani lanac vrijednosti kojim upravljamo u Hrvatskoj, a kojom je proizvodnja duhana prva karika, naša je velika snaga koja osigurava stabilnost u poslovanju i omogućava nam da podržimo svoje poslovne partnere uzduž tog čitavog lanca vrijednosti. Koliko je proizvodnja duhana važna za BAT, svojom smo podrškom pokazali ove godine. Bez našeg dodatnog angažmana u situaciji višestrukog povećanja troškova proizvodnje, proizvođači bi teško izdržali ovu godinu. Važno nam je da to razumijete, kao što mi razumijemo sve izazove s kojima se vi susrećete, a koje smo od početka kroz dijalog zajedno rješavali. Uz povećanje otkupnih cijena koje će ove godine, ističu u hrvatskim duhanima, biti rekordno, proizvođači duhanskog lista podržani su i kroz nekoliko dodatnih investicija. Investment of a total of Investicije od ukupno 18 milijuna i 600 tisuća kuna u strojne berače od uvođenja programa 2018. godine. Proizvođači duhana u hrvatskim duhanima posjeduju 72 strojna berača i pretpostavka je da će se strojno obrati oko 55% volumena, što smanjuje potrebu za radnom snagom i smanjuje trošak proizvodnje. BAT se nalazi usred velike globalne transformacije, a Hrvatska je u samom središtu te transformacije. Investirali smo preko 600 milijuna kuna u proizvodnju grijanih duhanskih proizvoda, ali iz proizvodno središte postali smo i logističko središte za cijelu EU. Kako za uređaj novih kategorija, tako i za duhan kroz naš hub koji smo nedavno otvorili u Pitomači. Želimo izgraditi održivu kompaniju budućnosti kako bismo smanjili štetni utjecaj na potrošače te svima donijeli bolje sutra. Ukupne investicije u sve ostale programe podrške proizvođača u posljednje tri godine iznose 32,5 milijuna kuna, od čega nepovratna ulaganja u proizvođače u istom razdoblju iznose 5 milijuna i 600 tisuća kuna. U prvom redu potiče se navodnjavanje, a cilj je do 2025. godine navodnjavati 5% više površina. Navodnjavam preko 70% svih površina pod duhanom, to se jedino i navodnjava. Drugo, po mome ni ne vredi na našem terenu, kažem na našem, ne vredi navodnjavati jer nije toliko dohodovno.
U hrvatskim duhanima kontinuirano radimo na unapređenju sustava navodnjavanja kap po kap, čime želimo podići i navodnjavane površine na ukupno 27% rasađenih površina već do 2025. godine i tako uštedjeti 50% vode. Sustavi navodnjavanja su iznimno bitni. Vidjeli smo to najbolje ove sušne godine i u tom dijelu također očekujemo snažniju potporu Ministarstva poljoprivrede. Sustavi navodnjavanja nisu bitni samo za duhan, već i za ostale poljoprivredne kulture. Ove godine imamo 23% površina pod navodnjavanjem, što je iznimno velik udio promatrajući i uspoređujući druge poljoprivredne proizvodnje. Naravno da nam je cilj negdje do 30% do 2025. Dakle, iznimno visok udio navodnjavanja. Tu dajemo i potičemo naše proizvođače u svim segmentima, pa tako i kod navodnjavanja, sa različitim financijskim poticajima. Dakle, mi financiramo kompletnu proizvodnju, mi ulažemo u opremu, ulažemo u tehnologije, kontinuirano dajemo podršku putem naše agronomske službe svim proizvođačima i osiguravamo kompletan otkup svog proizvedenog duhanskog lista. Oni koji proizvedu kvalitetan duhan, ističu u hrvatskim duhanima, ove će godine po prvi puta dobiti bonus za to. A tko će ga dobiti i kakva će biti konačna cijena, ostaje za vidjeti. U lipnju su odradili sjetvu, ovih dana obitelj Marić iz Vrbanje ubire plodove svoga rada. Na jednom su hektaru posadili 37.000 biljaka kupusa koji je urodio plodom i bit će ga, nadaju se, između 40 i 50 tona. Četvrta godina sadnje pokazala se dosta dobrom, a rujanske kiše urodu, na sreću, nisu naštetile u velikoj mjeri. U lipnju su zasadili. A već sredinom rujna započeli s berbom kupusa, čije glavice izgledom i oblikom, unatoč vremenskim utjecajima, itekako obećavaju. Glavice lijepo formirane, zdrave, dobrog izgleda. Jesu, zdrave su i lijepo su formirane. Ovaj, bogate su i teške su, što je za kupus i potrebno da bude. Nisu lagane, te lagane ni ne beremo. Njih pustimo još da nadođe prilikom branja. Preskačemo ih i beremo samo one, znači, koje su zdrave, na ugled lijepe i spremne za kiseliti ili za jesti, konzumirati za hranu. Od posađenih 37.000 biljaka, obitelj Marić računa na 50 tona kupusa, zdrave i u jesenskim danima iznimno tražene namirnice, koju će mnogi, ove godine osobito kada je cijena hrane otišla nebu pod oblake, pripremiti za dugu i skupu zimu. Krenilo je sve redom, znači, beru se glavice, beremo pune prikolice, znamo nabrati po 5 tona dnevno. Do sad smo obrali nekih 10 do 15 tona, 15 otprilike. Ostalo nam je još jedno 30 tona za obrati. Zadovoljni smo s obzirom da nas je ova kiša u zadnjih mjesec dana malo iznenadila, ali sve u svemu je dobro ispalo. Malo nam se bolesti pojavila, ali smo uspjeli to. Prije toga smo dobro napravili špricanja, pa nam nije sada strašan. Strašna šteta se desila. Nemate problema s radnom snagom? Ne, imamo, znači, konstantno radnike koji rade već par godina kod nas i zadovoljni su oni s nama, mi isto s njima, tako da eto, uzajemno vraćamo jedni drugima. To je sve vamo iz ovog vrbanjskog i drenovačkog kraja, jel? Pa ajmo reći iz Cjelferije, od cijele tude, iz svih sela. Kupus su sadili etapno, a tako ga i beru. Dnevno u prosjeku po spomenutih 5 tona, odnosno 2 traktorske prikolice, kažu, te ga potom šalju na tržište. S plasmanom i prodajom Marićevi nemaju problema. Više od pola prodamo mi sami na kućnom pragu, ostali dio ide vele prodaja tržnice od Đakova, Slavonskog Broda do Osijeka i okolnih sela oko Vinkovaca.
Znači Slavonija jede vrbenski kupus. Tako je, da. U Slavoniji je rodio, ovdje i ostaje, a kupci ga plaćaju kao nikada. Nije ni čudno jer uslijed poskupljenja repromaterijala cijena za kilogram kupusa dosegnula je rekordnu vrijednost. Ajmo reći da ovo je jako dobra cijena za kupus u odnosu na sve ostale kulture kako su rodile ove godine, mi smo jako zadovoljni. Ovo je prva godina, znači da je 5 kuna, prošle godine bilo 4, ali s tim da je sve ošlo gore, tako da je logično da ove godine bude i najveća cijena. Ovo je povrće u Hrvatskoj na prvim mjestima ljestvice uzgoja s oko 10.000 hektara, ali generalno sa slabijim prinosom od oko 16 tona po hektaru. U kontinentalnom dijelu uzgaja se za jesensku berbu i preradu, čemu svjedoči i ova ručna berba u Vrbanji. Ovo je četvrta godina kako... Jeste, sam... da, jeste. I zadovoljni smo, svake godine sve veća potražnja. Dolaze nam, kažem, i ti veći ljudi koji opskrbljuju tržnice u Brodu, u Đakovu, u Osijeku. Mi smo pretežno ovdje ovaj dio Cvelferije i pokraj ova sela. Ljudi nam dolaze kući na kućnom pragu, prodajemo i u centru, u Drenovcima i snalazimo se. Već su dosta ljudi čulo za nas i stvarno nam dolaze svake godine. U biti bi mogli povećati površinu, tako da se nadamo možda na godinu i povećati broj biljaka po hektaru. To jest povećati površinu koju ćemo saditi. Berba kupusa ove je godine ranije krenula. Marićevi kažu kako će u ovoj aktivnosti biti cijeli mjesec listopad. Nekako je sve rano došli, sve je rano krenilo. Mi smo praktički polovinu njive polja obrali. Ja se nadam, evo, ako ovako nastavimo svaki dan tipa 2,5 do 5 tona, mislim da ćemo ubrzo i za 10 dana, 15, biti gotovi. Ovogodišnja suša naštetila je šumama hrasta lužnjaka Spačvanskog bazena u kojima se danas teško može skupiti žir. Iako su Hrvatske šume počele s otkupom, žira u šumama nema ni za lijek. Visokom cijenom otkupa od 18 kuna za kilogram, Hrvatske šume stoga nastoje animirati stanovnike Vukovarsko-srijemske županije da krenu u potragu za tim plodom. Mjesec listopad je značajan po mnogo čemu, a u šumarskom svijetu vrijeme je za skupljanje i otkup žira. Informacije s terena nisu dobre, jer žira, kaže struka, jednostavno nema. Nažalost, i ove godine, u odnosu na prošlu godinu, očekujemo loš urod ili ti nikakav. Sukladno tome smo digli cijenu na 18 kuna po kili. Trebaju nam enormne količine od svih ovih godina. Od 2019. žir nije rodio kako treba. Znači, mi smo u zaostatku tog dijela. Nikada do sad nije bila ovako visoka cijena otkupa. Ekonomskim rječnikom rečeno, velika je potražnja, a ponuda mala ili gotovo nikakva. To u pitanje dovodi opstojnost rasadničarske proizvodnje, jedne od najvećih podružnica hrvatskih šuma. Ove godine nam je plan da skupimo žira, da bar budemo opstojni u rasadničarskoj proizvodnji, gdje je svaka biljka bitna u budućoj sadnji. Bojim se da u nekoj budućnosti, jer klimatske promjene su nastupile, to je evidentno, da u nekoj budućnosti ćemo morati posvetiti pozornost na svaku biljku koju posadimo. Mislim da je prošlo ono vrijeme prirodne obnove na onaj način na koji smo do sada radili. Evo, nadam se da se varam, ali općenito, kažem, morat ćemo baš se pozabaviti svakom biljkom u budućnosti. U šumariji vjeruju kako će iduće godine doći do uroda, jer u prosjeku žir rađa svakih 4 do 5 godina. Niz je čimbenika koji utječu na urod žira u šumama hrasta lužnjaka, čije je bazen na ovome području Hrvatske veličine 40.000 hektara. Prvi je problem nastao prije 10 godina. Pojavom nametnika mrežaste hrastove stjenice nedvojbeno je došlo do problema u rađanju. Osim stjenice, dakle, suša u normalnim okolnostima, suša nije presudna, ali ovakva kakva je bila ove godine, povezana sa iznimno visokim temperaturama, vrlo jakim suncožarom tijekom 2 mjeseca na površinu lista i vrlo dugotrajnom sušom,
je svakako iscrpila biljke ono, do krajnjih granica. Nestabilnost šuma je naša realnost. To je nešto s čime se suočavamo te pokušavamo gospodariti najbolje što možemo, kaže Posarić, koji je najavio provedbu prekograničnog projekta u području navodnjavanja. Zeleno svjetlo, kaže, dobili su od nekoliko ministarstava. U partnerstvu su Hrvatske šume, Vojvodina šume, Hrvatske vode, Vode Vojvodine i jedan institut iz Novog Sada. I već smo stupili u kontakte sa nekoliko ministarstava i za sad su nam svi dali podršku. Projekt bi bio velik, a dovela bi se savska voda u bazen u trenutku kada je to šumi najpotrebnija, a to je najčešće proljeće i ako vode u Savi ima dovoljno. U iščekivanju dolaska vode u šume Spačvanskog bazena, oni koji se odluče u skupljanje žira moraju proći redovnu proceduru. Javiti se u lokalnu šumariju koja će izdati dozvolu za skupljanje žira, a lugari će ih uputiti na područja najboljeg boniteta. Za sad ima zainteresiranih, no kažu iz uprave šuma podružnica Vinkovci, ne u onolikoj mjeri kako to zna biti u godinama dobrog uroda. Molimo pučanstvo da se javi lokalnim šumarijama i prikupit ćemo sve količine koje oni donesu, jer svaki maltene kila nam je važna ove godine, kažem. Stoga smo i cijenu tu stavili da bude atraktivna, da ljudi možda na nekim mikrolokalitetima ipak uroda žira pojedinačnog ima na pojedinim stablu. Znači, ne smijemo prepustiti slučaju ništa. Još uvijek ove godine recimo da nismo u problemu, ali na godinu ako ne budemo imali žira doći ćemo u velike probleme kao Hrvatske šume, a isto tako i kao podružnica Vinkovci. Žir će Hrvatske šume otkupljivati do prvih mrazeva, odnosno opadanja lista. Jer kad padne list, šumari kažu, skupljati žir više nema svrhe. U Vukovarsko-srijemskoj županiji prije dvije godine na osnovu iskazanih potreba drvoprerađivačkih tvrtki pokrenut je dislocirani preddiplomski studij drvne tehnologije Fakulteta šumarstva Sveučilišta iz Zagreba. Do sada ga je upisalo ukupno 98 studenata. Sljedeće godine na tržište rada izaći će prva generacija prvostupnika drvne tehnologije koja je studij završila u Vinkovcima. A ovaj tjedan počela nova akademska godina i to svečanim prijemom za studente prve godine treće generacije drvne tehnologije. Svečanim prijemom 24 studenta prve godine Drvno-tehnološkog fakulteta označen je početak akademske godine 2022-2023. Treća je ovo generacija studenata. Izuzetno je važno za Vinkovce da smo uspjeli održati kontinuitet. Na taj način smo pokazali da postoji velika zainteresiranost za određene specijalizirane vještinama, a i sami znamo prema izjavama poslodavaca da postoji veliki interes za tom radnom snagom. Broj od 24 upisana studenta nije konačan. Očekuje se da će on biti povećan. Upisna kvota je 40 studenata. Vinkovci polako postaju prepoznatljivo mjesto za studiranje, pogotovo kada su studenti drvne tehnologije u pitanju. Ja se iskreno nadam da će ti studenti koji budu stekli određena znanja i vještine ovdje na ovom fakultetu, ovdje u Vinkovcima, vrlo lako naći svoje zaposlenje na tržištu rada. Nikola je završio za drvodjelskog tehničara dizajnera. Nije dvojio u odabiru fakulteta i mjesta studiranja. Pa bliže mi je, ne moram možda ovaj stan plaćat ni ništa, znači odmah mi je tu. I želim eto da nadograditi, mislim ne nadograditi nego poboljšati, mislim završiti. Da. Budućnost? Pa u ovom se vidim, znači u drvnoj u sektoru, znači sad šta će me odvesti, nadam se možda, pošto sam završio dizajnera, nadam se možda nekom dizajneru, ali volim raditi s drvetom pa se u tom vidim. Među brucošima i studenti treće godine, iduće će se naći na tržištu rada. Ivana još nije donijela odluku hoće li nastaviti školovanje ili se zaposliti kao prvostupnica. Sad ćemo vidjeti kako će ići treća godina, treba vidjeti koji ću, što ću dalje za završni rad, oći će ovo dalje diplomski ili posao možda. Od 2020. godine, kada je upisana prva generacija, pa sve do ove akademske godine, studij drvne tehnologije u Vinkovcima do sada je upisalo ukupno 98 studenata. Nama je bilo u interesu da zatvorimo ciklus, da pokrenemo sve tri godine studija i to smo uspješno napravili. Prosjek je nekakvih 30 studenata po generaciji i sad već možemo voditi nekakve brojke
da imamo na trećoj godini 15 do 17 studenata upisanih, na drugoj 15, što su izuzetno dobre brojke s obzirom na upisne brojke prve godine. Studij traje 6 semestara, a njegovim završetkom studenti stječu naziv stručni prvostupnik drvne tehnologije. Traženi su na tržištu rada. Pa to je stvar ponude i potražnje, što budu veće investicije, što bude veći napredak i automatizacija kroz te investicije ovdje u struci, u tim poduzećima, to će i potražnja za tim kadrovima biti veća, i to za kadrovima koji imaju dodanu vrijednost, odnosno imaju nekakve kreativne vještine, imaju znanja i potencijal upravlja takvim tehnologijama. Kako i ulaganje dolazi, tako dolazi potreba za kadrovima, što evo itekako naš fakultet šumarstva i drvne tehnologije može osigurati. I iz tog razloga evo upisujemo već i treću generaciju naših budućih prvostupnika na stručnom studiju u Vinkovcima. Prvostupnici se najčešće zapošljavaju kao konstruktori proizvoda od drva, pilanski stručnjaci, stručnjaci u proizvodnji pločastih materijala i u proizvodnji finalnih proizvoda, asistenti menadžera u drvoprerađivačkoj industriji i suradnici u trgovini drvom i drvnim proizvodima. Dislocirani studij drvne tehnologije Fakulteta šumarstva iz Zagreba pokrenuo je centar kompetencija na osnovu iskazanih potreba drvoprerađivačkih tvrtki područja Vukovarsko-srijemske županije. Ulaganje je dovelo do toga zadnjih par godina i što reći, vrlo smo zadovoljni kao fakultet i kao uprava fakulteta, itekako nam to puno znači. Završetkom studija prvostupnici će imati mogućnost nastavka studiranja na nekom od diplomskih ili specijalističkih studija Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije u Zagrebu ili drugih fakulteta. I bilo je to sve za danas. Stigli smo do kraja još jedne brazde. Novu oremo za tjedan dana i očekujemo vas pred televizijskim ekranima. Do tada, lijep pozdrav!